Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Moje ime je Severina i kliknite na svjetljepote.hr. Naša današnja priča o brendu Kene i njihovom predstavljanju na nedavno održanom frizerskom festivalu Hairstyle News govori o Look and Learn seminaru pod nazivom Masterclass šišanja kose frizerskog čarobnjaka Steve Pavlovića. Danas smo željeli pokazati publici grafične linije, to su geometrična šišanja, ravna, vrlo precizna, sa mekim dijelovima, znači jedni dijelovi su meko ošišani sa lijepim prijelazima, jedni dijelovi su počišani ispod kraća kosa preko duža kosa, to mi zovemo undercut ili počišanje, i sa grafičnim ravnim linijama koje na neki način daju neku ostrinu i neku iznimnu preciznost ovom šišanju. Naravno, šišanje su nadograđene sa pastelnim bojama, gdje smo sa različitim igrama boja i kombinacijama boja dosegli efekte koji su sada jako, jako aktualni. Priznati ambasador brenda Kene i poslovni partner tvrtke Kene Adriatic Stevo Pavlović predstavio je najnoviji koncept visoke mode šišanja i bojanja kose. Na pitanje o trendovima duljina kose uvijek odgovara: sve su dužine in. Najbitnije je to da je frizura individualizirana na osobu, na njen oblik lica, vrat, tijelo. Ipak, govorimo li o top trendu? To je uvijek relativno kraća kosa, jer na kraću kosu možemo mnogo, mnogo kreativnije raditi i možemo mnogo više različitih frizura napraviti. Što je sa trendovima bojanja kose? Prešli smo na pastelne boje, koje se tako dobivaju da se osnovne boje miješaju sa još nekim nježnijim nijansama. To što smo u principu napravili na našim olima, to je apsolutno to, znači pastelne boje. Kao brend vrhunske prepoznatljivosti i kvalitete, mnogi svjetski stilisti, baš kao što je to slučaj i kod Steve, odabiru upravo Kene za realizaciju svojih kreacija i maštovitih ideja, te stvaranje novih trendova u svijetu bojanja i oblikovanja kose. 4 godine već radimo skupa i zaista mogu reći da je to jedan od sigurno vodećih brendova na području bojenja kose, što je za nas frize iznimno važno, posebno na ovom dijelu svijeta gdje ženske imaju dosta crvenih pigmenata, dosta tamnije kose, koje je jako teško posvijetliti, i njihove ultimate blond boje su bez konkurencije, a također i postojanost boja i sjeda kosa koja se zaista sjajno prekriva, i cijela paleta boja nam nudi veliku mogućnost kreativnosti. Stevo je istaknuo još jednu posebnost proizvoda brenda Kene. Nešto po čemu je Kene zaista napravio veliki korak naprijed ispred svih ostalih kompanija je Sopure linija na prirodnoj bazi, i Sopure boje su zaista nešto što je jedna velika revolucija u frizerskom poslu, gdje su sve štetne sastojci boje izbačene iz boje, i zaista je nešto što će u sljedećim godinama i sljedećim desetljećima obilježiti bojenje kose. Dakle, to je neka organska linija koja je doista jedna velika budućnost našeg frizerskog posla. Kreativnost, posvećenost, elegancija, zajedništvo. Riječi su koje opisuju brend Kene, prisutan na hrvatskom tržištu već 23 godine. Osim u 1000 frizerskih salona diljem Lijepe naše, zaštitni je znak i u više od 5000 salona regije i u samom je vrhu prodajne ljestvice, a tvrtka Kene Adriatic, zastupnik brenda Kene za Hrvatsku i regiju, slovi kao jedan od 5 najuspješnijih svjetskih distributera. Nema dvojbe kako kreativni rad Steve Pavlovića obogaćuje frizersku scenu regije, a njegova suradnja s tvrtkom Kene Adriatic ističe sve prednosti brenda Kene kao priznate marke u svijetu frizura, bojanja i njege kose, čime je omogućena i realizacija zanimljivih Look and Learn seminara ili spektakularnih frizerskih revija i show programa poput ovog.